Rijetko viđen i vrlo pametan potez čelnih ljudi Dinamove omladinske škole da se približe vrtićima i školama zabilježila je naša kamera. Nema sumnje da ove male glave već znaju za nogomet i Dinamo, no približiti se klubu, igračima, vidjeti prostorije u kojima borave, isprobati maksimirski travnjak, utrčati krug oko stadiona, posjetiti trofejni plavi salon i zasladiti se picama u svlačionici, za ove klince bio je pravi doživljaj. Puno. Imali su osjećaj stati na stadion, što mislim da ne znam kad bi ga imali, da li bi ikad u životu imali. On je tako minijaturni kad staneš, i meni je bio, moram priznati, osjećaj stati na stadion. Vidjeli su plavi salon koji vide jedino na televiziji, malo su čuli nešto o igračima, mislim da im puno znači. Uz posjet klubu škola nogometa za ovu djecu osigurala je malu igraonicu, što se ovim klincima posebno dopalo. Te kako dobro, nismo ih se mogli obraniti kad smo rekli kud ih vodimo. Polak ih je dovuklo dresove, ne znam, kopačke.